Mislite na ove dvije prijave povjerenstva? Nisam se referirao, očekujete da nešto to komentiram ili... Pa da, ima li osnove? Pa naravno da nema osnove, ja sam, mislim da se radilo o drugom ili trećem radnom danu nakon mog stupanja na dužnost, obavio prvi sastanak sa povjerenstvom, iznio cjelokupnu moju imovinu, sve, postavio sva pitanja kako ispuniti imovinsku karticu, sve ono što sam htio da mi oni pomognu da mu pojasne. Isto tako konzultirao sam se s njima na istom tom sastanku o svim koracima koje moram poduzeti, prije svega što se tiče projekta Kupari. O tome sam u biti već i govorio. Ja sam tada dobio od njih usmene upute kako sve napraviti. Poslao sam na njihov prijedlog i pisani upit, još uvijek nisam dobio odgovor, ali koliko sam razumio, dobiti ću ga uskoro. Popunio sam imovinsku karticu u potpunosti onako kako sam dobio njihove upute i kako sam se savjetovao sa pravnim stručnjacima. A što se tiče postupanja vezano uz projekt Kupari, tu sam već postupio u skladu sa njihovim uputama na tom sastanku. Čekam pismeni odgovor na moj upit. I ukoliko bude bilo što drugačije, ja ću prilagoditi postupanja na to. Što se tiče Kupara...